Pa on mora stvoriti nekakav dojam, barem u međunarodnoj javnosti, da je uključio struku i da jednostavno ovo nije političko prekrajanje izbornih jedinica, ali svima je jasno, a vidimo i nakon stava jučer ustavnih stručnjaka, da se niti Ustavni sud, niti bilo tko ko drži do Ustava i do zakona ne može zadovoljiti time da mi imamo 500.000 birača više i da se na osnovu popisa birača prekrajaju izborne jedinice, a navodna je svrha tog prekrajanja da svaki glas vrijedi isto. Nakon ovog prekrajanja glas hrvatskih građana neće vrijediti isto i sve će ostati kao što je i bilo, osim što je HDZ možda nešto sebi poštimao, gledao da određeni dio uđe u neku drugu izbornu jedinicu, slagao i prema nositeljima Piletiću i ostalima, tako da ovo je čista njihova priprema za izbore, a ne rješavanje onoga što muči naš izborni sustav, a to je nejednaka vrijednost glasa hrvatskih građana.